Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. Uno vrijeme, otišavši iz gore, Isus i njegovi učenici prolažahu kroz Galileju. On ne htjede da to itko sazna, jer poučavaše svoje učenike, govoraše: Sin čovječi predaje se u ruke ljudima, ubit će ga, ali će on ubijen nakon 3 dana ustati. No oni ne razumiješe te besjede, a bojahu se pitati. I dođuše u Kafarnaum. I već u kući upitaju: Što ste putem raspravljali? A oni umukuše, jer putom među sobom razgovarahu o tome tko je najveći. On sjede i dozove 12-oricu te im reče: Ako tko želi biti prvi, neka bude od svih posljednji i svima poslužitelj. I uzme dijete, postavi ga posred njih, zagrli ga i reče: Tko god jedno ovako dijete primi u moje ime, mene prima. A tko mene prima, ne prima mene, nego onoga koji mene posla. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, riječi današnjeg Svetog pisma, prvo čitanje iz knjige Mudrosti, drugo čitanje iz poslanice Svetog Jakova apostola, kao i samo evanđelje, govori o jednoj poprilično konkretnoj, a bolnoj temi. Temi koja u svakom vremenu, u svakom društvu postaje rak koji razara. A to je nesloga. A to je borba za prevlast. To je zavist. To je zlo oko. I ne govori se o ovoj temi na način da se upire prstom u nekoga izvan zajednice. U nekoga koji je već na neki način sebe isključio. Nego se govori o zajednici. U knjizi Mudrosti govori se o izraelskoj zajednici. U poslanici Svetog Jakova apostola o kršćanskoj zajednici. U evanđelju, kako napisa Marko, o apostolskoj zajednici. Oni koji su najbliži, oni koji se hvale da su Božji Isusovi najbolji prijatelji. U tom nizu možemo li i sebe prepoznati? Možemo li sebe nazvati vjernicima, Isusovim prijateljima, Božjim ugodnicima? I upravo nama, meni i tebi, Gospodinu današnjoj nedjelji šalje poprilično konkretne, upozoravajuće riječi. Zašto? Želi da naš odnos s bližnjim bude bolji. Želi da ono što činimo bude bolje nego što jest, a može biti bolje. Jer dobro Bog zna u što je uložio energiju. Nismo mi otpadnici, brate i sestre. Nismo mi razbojnici. Nismo mi toliko negativni. Ima u nama toliko dobrote, toliko topline, toliko ljubavi, toliko nježnosti, svega pozitivnoga. To Bog i tekako dobro zna. I želi nam i ovako direktnim rečenicama skrenuti pozornost. Umjesto da gubimo vrijeme u neke bespotrebne podjele, svađe, ratove, radije posvetimo vrijeme normalnoj ljudskoj komunikaciji uz međusobno uvažavanje. Kako je to moguće? Moguće je jedino onda kada se stvara međusobno uvažavanje za vrijednost svakoga koga susreće. Dokle god se stvara prestiž, dokle god se stvara
borba za vlast, suparnik u mojim očima uvijek je negativan. Još pogotovo ću to javno iskazati kao opravdanje za negativnosti koje činim prema tom suparniku. A to je loše. To je loše, brate i sestre. I pogledajmo današnje evanđelje. Isus govori svojim učenicima potajno. On ne želi da u Galileji saznaju da je on prisutan. On ne želi neprestano pozornost, nego želi tiho upozoriti svoje učenike na vrijednost predanja, ljubavi koje Bog ima prema čovjeku. I onda im kaže, ljubav s kojom će Bog pristupiti čovjeku neće biti doživljena kao ljubav, nego će sa zavišću okoline ta ljubav biti promatrana kao opasnost koju treba eliminirati. Što je Isus to loše činio svojim suvremenicima? Osim što ih je u određenom trenutku upozorio na njihove slabosti. Što drugo je loše činio? Pa zar nije nekome čak olakšao stvar? Nahranio gladne, ozdravio bolesne, izgonio zloduhe, činio je niz pozitivnih stvari. Ali kad nekome smetaš, onda će ti tražiti dlaku jajetu. Onda će ti reći, a vidiš, to što si ti ozdravio, to je tvoja stvar, ali ti si to radio u subotu i to ne smiješ. A Isus kaže, dobro, a kad bi ti tvoja životinja upala u bunar subotom, da li bi čekao ponedjeljak pa da crkne? Ili bi brže bolje želio ostvariti nešto što ti treba? Mi imamo toliko nelogičnosti koje se znaju objasniti u normalno razmišljanje, ali kada uzavre krv, onda jednostavno čovjek, nažalost, postaje živina. A to Bog od nas ne želi. I zato i u ovom prvom čitanju, pogotovo u prvom čitanju, pazite, kaže, napravit ćemo zasjedu pravedniku jer nam smeta i protivni se našem ponašanju. I onda kaže dalje, pogledajmo jesu li istinite riječi njegove i stražimo kakav će biti njegov svršetak. Jer ako je pravednik Božji sin, on će se za njega zauzeti. Pazite, netko izaziva Boga na dvoboj želeći iskušati je li neko dobar. Idem povrijediti dobroga, pa neka ga Bog spašava. Što znači nekoga spasiti? Između ostalog, onesposobiti napadača. Hoćemo li i mi tako često, mi koji se volimo zvati kršćanima, vjernicima, zbog nekog svog razloga napadati nekoga koji je usput rečeno isto vjerni katolik ili vjernik svoje vjeroispovijesti? I onda ćemo imati svoje opravdanje. Činimo grijeh, brate i sestre. Činimo nešto što nas odvaja od Boga. A možda čak potvrđuje istinitost žrtve koju mi činimo, koju mi izazivamo. Živimo u svijetu podjela, itekakvih podjela. Uzmimo samo ovu nesretnu pandemiju. Imamo s jedne strane neki koji uporno zahtijevaju, treba ovo napraviti, s druge strane imamo neke koji kažu, to je sve loše. Ali znate što se između redaka izvlači? Tako jednostavno. I kod jednih i kod drugih se primijeti da se jedni i drugi pozivaju na istinu, a jedni i drugi često, neću reći uvijek, igraju svoju igru. Prestiž. I oni koji bi srušili postojeće, radili bi isto kao oni koji su srušili. To se tako često primijeti kad se mijenjaju vlasti. Dođe jedna vlast, onda kažu oporba, nisu dobri, ajmo ih srušiti. I onda oni postanu vlast i ne radu iste stvari. Jer kažu, a vidiš, sad to ima razlog zbog čega činimo. Často hleblje razara ljudsko tkivo. Razara ljudsku dušu. I zato Isus, govoreći o ljubavi s kojom će se suprotstaviti zlu, susreće šok kod svoje okoline, ali oni ga nisu kadri upitati za objašnjenje.
I brzo zaboravljaju tu temu i pričaju nečim sasvim drugom. O čemu? Ko će biti prvi? Ovdje već, brate i sestro, moramo promatrati uzroke judine izdaje. Već ovdje. Ali ne samo judine izdaje. Ovdje već možemo primijetiti razloge Petrovog zatajenja. Već ovdje možemo primijetiti zašto je Toma nevjeran. Već ovdje možemo primijetiti zašto su mnogi apostoli se razbježali. Kada netko s Božijom prisutnošću igra kao s kartom za svoje uzdignuće, onda mu drugi smeta. Onda počnu svađe. Onda počnu podjele. I to, budimo iskreni i direktni, se događa i danas među nama vjernicima. U istoj crkvi sjedimo, istog Boga molimo, a možda bi najrađe jedni druge ispalili na drugi planet. Jer eto, onaj mi je ušao u među, onaj mi je ušao u sjenu, onaj mi je ušao s ovim, onaj s onim. Jedan od bitnih propusta koje činimo mi koji dolazimo u crkvu je baviti se s drugim. Trebamo se baviti sobom, brate i sestra. A za drugoga možemo jedino moliti. Prekrasne riječi koje je izrekao Isus iz ljubavi s križa za svoje protivnike je molitva: oprosti im, Gospodine, jer ne znaju što čine. Takva ljubav, brate i sestro, ne ostavlja čovjeka ravnodušnim. I takvu ljubav Bog očekuje i od nas. Isus uzima dijete i stavlja ga pred njih i kaže: ako netko primi ovo dijete, mene prima. A tko mene prima, ne prima mene, nego onoga koji mene posla. I kako to zvuči lijepo. Dijete uzeti kao primjer. Znate što se danas događa u svijetu? Pogotovo, kažu, u Africi. Mi imamo mnoštvo djece koje uče ratovati. Djeca od 10-15 godina, u stvari 15 je već odrastao, 10 godina dade im automat i uče ih ratovati. To je nešto slično kao što je bilo u tursko doba, kad su uzimali krvni danak, kad su uzimali djecu od roditelja, kad su ih odvodili i pripremali da budu janjičari, da budu oni koji će biti ratnici. I mi ćemo reći svi odreda da je to grozno, da je to gadljivo. I rećemo: kakvi su oni u Africi zatucani, kako su oni Turci bili isto grozni. Ali ono što je još gore, brate i sestra, mi danas u našim kršćanskim obiteljima imamo slične situacije u kojima će mama ili tata reći djetetu: znaš, onom susjedu se ne smiješ javiti. Onom djetetu tog susjeda se ne smiješ javiti, jer mama i tata s njima ne pričaju. To je danas priprema djece za rat. Umjesto da nas djeca pomire. I onda se stvaraju oni određeni omjeri. Kaže: ne dao Bog da moja čer ode za pravoslavca, muslimana, ne dao Bog. Ne dao Bog da se moj sin oženi. Ali pazite, u početku nam smetaju članovi druge zajednice, druge vjere, drugog naroda. Ali onda kad se počnemo odijeliti, znate kako onda kaže: ne dao Bog da mi se čer uda za Hercegovca. Ne dao Bog da mi sin ode za Bosanku. Podjele koje se počnu događati iz jednog dijela odlaze u skrajnost. Pa kad se i to navikne, onda ćemo naći u istom mjestu, osim što nisu možda u krvnom srodstvu, ne dao Bog da se moje dijete oženi sa onim tamo iz istog mjesta. Zašto? Jer ga ja ne podnosim. To je učiti djecu ratovati. A Isus suprotno kaže: ko prima to dijete, mene prima. I mi koji dolazimo u crkvu, brate i sestre, danas imamo veliku šansu. Na ono mjesto gdje dođemo poslije mise, moje i tvoje riječi koje ćemo izreći na tom mjestu, biće znak jesam li danas poslušao Gospodina u dobro ili sam možda ostao vjeran nekim svojim načelima po kojem ja toga mrzim i gotovo. Koliko daleko neki znaju ići, reći:
ako će mi Bog suditi što s onim ne pričam, neka me osudi. Sam sebi kopa jamu, osuđujući drugoga. A mi, koji se volimo zvati vjernicima, moramo, brate i sestro, raditi na tome da iz našeg srca krene Božja misao. Božja misao je ljubav, Božja misao je poštovanje, Božja misao je zajedništvo, Božja misao je da je Bog u mojem životu prvi, a svi drugi su mi istinska braća i sestre. Inače, pripremimo se na ratovanje. Neće nam biti dovoljno, kako se ono kaže, 12 aviona. Treba će tu kupovati za svaku kuću barem još 12. Bog na ovom svetom mjestu nikoga od nas ne želi učiti ratovanje. Bio netko drugog roda, druge vjere, druge nacije, druge stranke, drugog opredjeljenja, ono je ljudsko biće. To je početna točka. A ta različitost može biti prednost da se međusobno upoznamo, da se međusobno uvažavamo, da se međusobno obogatimo, da međusobno hvalimo našeg stvoritelja koji nas je stvorio za dobro, jedno i vječno dobro.